Očekuje nas unutarnja sreća, lakša vremena i nešto lijepo. Evo šta nam već sutra donosi posljednji pun mjesec u ovoj godini, 30. decembra. U noći sa utorka na srijedu 30. decembra očekuje nas posljednji pun mjesec u ovoj godini. On će biti na 8. stepenu raka nasuprot sunca u Jarcu. Značajan je po tome što zaokružuje jednu priču koja nas prati posljednjih godinu dvije, a to je priča o osi rak jarac. Od 2019. godine, kada je sjeverni mjesečev čvor ušao u znak raka i južni u znak jarca, pa su mu se pridružili i Jupiter i Saturn, tu se dešavalo mnogo toga na području karme i iskušenja, pa prepreke koje su postavljane pred nama, kako bi se vidilo koliko smo zapravo jaki iznutra, koliko su nam emocije jake i koliko smo se spremni boriti za svoju sigurnost i unutarnju sreću, za one što nas čini ispunjenim iznutra za porodicu, dom i druge ljude. Kroz protekle dvije godine mnogo puta smo imali opoziciju rak jarac, zato je ovaj pun mjesec u znaku svih tih događaja do sada. A kao i uvijek, pun mjesec je završetak nečega da bi se stvorio jedan prostor za rast i dolazak nečeg novog. A što će nas dovesti u još nove situacije i nove prilike za još veći rast i sazrijevanje? Zato razmislite malo, kroz što sve prolazite na ličnom planu kroz zadnje dvije godine. Jeste li naučili lekciju, te koja je strana vas prevladala, ona racionalna, realna i pomalo hladna, ili pak ona osjećajna koja izlazi iz srca i dubine duše? Kojoj strani ste se priklonili i da li vam je donijelo dobro ili loše? Razmislite, želite li dalje ići tim putem ili pak nekim drugim? Da li se borba između osjećaja i racionalnog i hladnog razmišljanja? Poželite li se javiti nekoj osobi iz prošlosti? Mogli biste se sada posvađati sami sa sobom i voditi razgovore kao da vam na ramenu stoji anđeo i đavo, gdje jedan govori da, želim ljubav, biti osjećajan je sasvim u redu, djelovati iz srca i sa dobrim i iskrenim namjerama je divno, a druga strana će vam govoriti ne, kada si to radio uvijek bi loše ispalo, bio si povrijeđen, strah će govoriti iz vas. Na taj dan Venera će raditi egzaktan seksil sa Neptunom, pa će dodatno zakomplikovati stvari, pomalo zbunjena, ne znajući šta činiti. No kako je sam mjesec u raku, mogli biste dobiti poruke od osoba sa kojima imate neriješene odnose i saznati nešto što vam se krilo prije. Da li će to biti razočarenje ili će vam donijeti jednu novu nadu u ljubavi, zavisi od osobe do osobe, ali svakako je sigurno da za sve nas polako kreću puno lakša vremena i nešto novo i lijepo. Astrolog Ana Mandić, astroportal.in, obrada treća dimenzija, pretplatite se na naš kanal, hvala vam.